Iako budžet općine Kladanj nije veliki, a opterećen je i određenim dugovanjima, u ovoj općini kažu da su u 2017. i pored toga realizovali nekoliko bitnih infrastrukturnih projekata. Ističu učešće u finansiranju mosta za mjesnu zajednicu Tuholj. Ponosni su i na gradsku šetnicu iz objekta pošte, a nastavili su opremati sportsku dvoranu te adaptirali tri čitaonice u Tarevu, Kladnju i Stariću. Stoga su vijećnici u Kladnju nakon kraće rasprave glasali za izvještaj o izvršenju općinskog budžeta te korištenju sredstava budžetske rezerve za 2017. godinu te godišnji obračun budžeta ove općine za prošlu godinu. Kada je u pitanju, znači, prihodovna strana, budžet je realizovan sa nekih 4 milijuna 100.000 konvertibilnih maraka, dok su rashodi bili na razini od 3 milijuna 800.000 konvertibilnih maraka. Što se tiče prihoda, to je dovoljno da se održi tekuća likvidnost općine Kladanj. U narednoj školskoj godini odlučilo je vijeće u prvi razred srednjoškolskog centra u Kladnju biti upisana četiri odjeljenja, i to u gimnaziju, ekonomsku školu, frizersku i mašinsku. Ono što je evidentan problem je svakako onaj smanjivanje broja učenika iz godine u godinu, što se mi kao lokalna zajednica s time susrećemo, i mi ćemo svakako u narednom periodu morati poraditi na tome planu. Vijećnici su pokazali zavidan nivo efikasnosti, pa je usvojeno svih 14 predviđenih tačaka dnevnog reda, od prijedloga odluke o utvrđivanju prosječne konačne građevinske cijene kvadratnog metra korisne stambene površine, odluke o imenovanju skupštine preduzeća Karaula, do neodređivanju visine naknade za preuzeto, eksproprisano i dodijeljeno građevinsko zemljište za 2018. Razmatrani između ostalog izvještaj o radu općinske izborne komisije za prošlu godinu, uz još nekoliko izvještaja i informacija, poput one o realizaciji kulturnih i sportskih sadržaja te sadržaja fizičke kulture u 2017. sa prijedlogom mjera za poboljšanje.